Poštovane gledateljice i gledatelji, gledate emisiju Radosna vijest u kojoj pogledajte. Svečano proslavljen Sveti Josip na Mertoaku u Splitu. Upriličen stručni skup o zaštiti mentalnog zdravlja. Blagdan blagovijesti svečano proslavljen u splitskom Sjemeništu. Župa Svetoga Josipa na splitskom Mertojaku svečano je proslavila blagdan svoga zaštitnika Svetoga Josipa. Župa Svetog Josipa na splitskom Mertojaku proslavila je svog nebeskog zaštitnika. Sveti Josip je zaštitnik ove župne zajednice, župu je osnovao nadbiskup Ante Jurić 1991. godine. Župa je znači 30 i još nekoliko godina. Sveti Josip, jedan dragi svetac, tihi, možda je bio sa strane stavljen malo i od vjernika, ali evo posljednjih godina, hvala Bogu, on izlazi i dobiva mjesto koje mu zapravo uvijek u crkvi trebalo pripadati. Mi ga štujemo kao svoga zaštitnika, pripremamo se mi cijelu godinu, svaka srijeda je njegova. Srijedom sveta misa za njegove štovatelje i pobožnost njemu. Srijedu smo svako posvetili obitelji, domovini i crkvi. Središnje misno slavlje predstavio je don Mate Munitić. U svojoj homili, među ostalim, podsjetio na lik i djelo svetog Josipa. Što ti misliš kako je Josipu bilo onog trenutka kad se opredijelio za Isusa Krista? Misliš da mu je Bog otvorio životne putove, dao mu laki, lagodan život? Evo, ti ćeš biti onaj koji će Božjeg sina odgajati, tebi će sve ići od ruke. Sjeti se priče. Pa njegovi ga osramotili, njega se odrekli. Djevicu Mariju obitelj izopćila, lutaju iz grada u grad, de uzmi dijete, bježi u jedan grad, de uzmi dijete, bježi u drugi. Djetetu već od malena u glavi radi, u malom djetetu vidjeli su jednu veliku opasnost. Pa sjeti se daljne priče, žena treba roditi i prije svega toga, Josip koji bi trebao biti poznat čovjek, imao je puno prijatelja, kako su reagirali njegovi prijatelji? Danas, na poseban način u ovoj ljubavi, Gospodin poziva mene i tebe da se zaustavimo od likom svetog Josipa. Lijepo je njega vidjeti nasmijanog, s Isusom u ruci, okićenog cvijećem i svijećama, zlatna kruna na glavi, sveti Josip nema što ne može. Ja ti garantiram, moli se svetomu Josipu, uzmi devetnicu za sve što je normalno i od Boga blagosoljeno, sveti Josip će sigurno ispuniti. Ne tvoje želje, nego ono što je Bog za tebe naumio tvoje da moliš. Nema šanse da Josip ispunit neće. Udri devetnicu pa ćeš vidjeti da Josip sluša, čuje, razumije i sigurno kod Boga te zagovara. Sveti Josip ljubav prema Isusu i Mariji iskazao je brinući se na najbolji način za ono što mu je od Boga povjereno. Don Mateo je u homiliji istaknuo kako su i naši stariji ljubav prema nama iskazivali djelima. Bili su tu za obitelji i u najtežim vremenima. Gdje su nam danas očevi? Gdje su nam danas majke? Kakve su nam danas obitelji? Jesmo li mi svećenici s oltara dosadni kad vas posjećamo da nekad se nije moglo ići u crkvu? Nekad djeca nisu smjela ići na vjeronauk? Nekad se za Božić i Uskrs išlo u školu? Nekad su nam govorili da smo nazadni i pratilo se ko gdje ide? Gdje su vam djeca danas na vjeronauku kad se smije ići na vjeronauk? Gdje su nam djeca danas na svetim misama kad radosno idemo na svetu misu i zvono nas redovito zove? Gdje su nam danas sakramenti koje tada smo skrivečki primali, a sad možemo slobodno? Je li sve tako crno? Baš suprotno. Zar slika svetog Josipa u mom i o tvom životu ne bi trebala biti slika čovjeka koji je spreman dati sve za ono što mu je bitno i važno? Onaj tko se svojim molitvama u potpunoj vjeri uteče svetom Josipu, sigurno će biti uslišan. O njegovu zagovoru svjedoče mnogi, obični mali ljudi, ali i drugi sveci koji su mu se utjecali. Njegova strpljivost koja odlikuje njegovim životom nam treba biti primjer i uzor nama svima da po njegovoj strpljivosti gradimo svoj život i svoje strpljenje za donošenje novih plodova u svome životu, kako u svom životu, tako i općenito u svome radu i u svojoj obitelji i svojim prijateljima i cijelom društvu da pružimo tu ljubav i tu otvorenost i svojim primjerom da pokažemo kojim putem trebamo ići. Kad kažemo sveti Josip, uzor svima nama, eto, baš te vrijednosti koje ste vi nabrojali, zaštitnik naše Hrvatske obitelji, zaštitnik našeg ovog lijepog kotara Mertojaka i sve ove vrijednosti koje mi želimo upit i koje nama treba biti uzor u liku i djelu svetog Josipa. Župa na Mertojaku na ovu se svetkovinu usredotočila na očeve. Iako se danas na razne načine želi izvrnuti ono što je Bog od početka stvorio,
očevi u Svetom Josipu mogu pronaći savršen primjer služenja obitelji i crkvi. Obitelji su nam razbijene, rasturene, teško se nađu, kao da se želi uloga oca potpuno, baš potpuno potisnuti, jednostavno zanemariti, uvjeriti kako nije potrebno. Zato baš danas stavljamo naglasak na očeve i Svetog Josipa, uzor oca. On je pred zakonom otac Isusa Krista. On je za Isusa radio, skrbio, živio, brinuo se, strahovao. Sjećamo se 7 žalosti Svetog Josipa. To je sve zbog djeteta kojega je odgajao. Eto, nekako tako bi trebalo, njegov primjer trebao biti poticaj našim očevima, da ne zaborave svoju ulogu, iako društvo tu ulogu nikako ne želi, vjerujem, nikako. Da ne zaborave, oni su zaštita djece, oni su uzor, oni su snaga, oni su sve. Sveti Josip, zaštitnik obitelji, kao je temelj svega. Iako je kao čovjek sigurno imao svojih planova, Sveti Josip prihvaća Božju volju. Ponizan, strpljivo i s pouzdanjem u providnost, slijedio je Gospodina. U Splitu je nedavno upriličen stručni skup o zaštiti mentalnog zdravlja. Pod geslom "Ne upiri prstom, ja nisam moja dijagnoza" u organizaciji zajednice Papa Ivan 23. i uz potporu Ministarstva zdravstva u Splitu, održan je u Splitu stručni skup o zaštiti mentalnog zdravlja. Razgovaralo se o metodama suzbijanja i liječenja svih vrsta ovisnosti, te o prevenciji ovisničkih ponašanja, posebno među mladima. A što se tiče problematike droga, iskreno situacija je daleko dobra. Ono što je vidljivo i što je, recimo, evo, prošli tjedan je bilo zasjedanje Komisije za narkotičke droge u Beču, zadnjih 10 godina problematika droga kontinuirano raste. Znači, sve se to preslikava na Europu kao najveće tržište, a isto tako se preslikava na Hrvatsku. Pa, recimo, generalno gledajući, ako promatramo porast marihuane zadnjih 10 godina i konzumaciju zadnjih godinu dana, imamo jedan 50, odnosno 100% rast. Sa kokainom je stvar još gora, budući da su se određene političke prilike, odnosno politička situacija u zemljama Latinske Amerike promijenila, tako da je evropsko tržište bombardirano kokainom. Sve to isto tako prati velike proizvodnje amfetamina, ekstazija, odnosno to su takozvani amfetamin tip stimulansi koji se proizvode u Europi, proizvode se u zemljama čak i blizu pored nas, čak i u Hrvatskoj. Tako da imamo jednu situaciju koju bi onako kazao i potrebio bi reći direktor Europske agencije za droge, znači konzumiraju svi, znači više nema da se, znači, mladi, znači imate jednostavno raspon, godina je otišao puno, puno je veći, tako da najveći broj hospitalizacija je 40 i 50 godišnjaka zbog kokaina, konzumira se svugdje, znači nemate više određena područja i konzumira se sve. Znači jednostavno imate takvu ponudu koja nikad nije bila veća, izazovi su zbog toga veći, a sve to skupa dovodi nam u situaciju da imamo jedan rast konzumacije droga. Stručni skup namijenjen je psiholozima, socijalnim radnicima, zdravstvenim djelatnicima, socijalnim pedagozima, predstavnicima udruga civilnog društva i svima onima koji se u svom profesionalnom djelovanju bave pružanjem zdravstvenih ili socijalnih usluga ranjivim skupinama društva. Mi na neki način zbilja razmišljamo šta, kako i zašto, i odgovor je teško pronaći. Ono što smatramo da je možda dobra stvar da stvorimo jedan dobar strateški okvir koji smo stvorili kroz novu nacionalnu strategiju koja je po prvi put koherentna, koja objedinila sve ovisnosti, i alkohol, i pušenje, i drogu, i ono što je tu bitno, ovisnička ponašanja. Tako da mislimo da barem kroz jedan strukturirani odgovor možemo situaciju držati pod kontrolom i u konačnici do 2030. ipak preokrenuti trendove. Ako govorimo o nekakvim količini novca, recimo zadnjih godina, znači država je u principu na problematiku ovisnosti trošila oko 100 milijuna kuna, to je sad, znači to iznos možemo preračunati u eure, s time da jedan veliki dio toga odlazi na tretman. Ono što je dobro da kod nas u principu ovisnici mogu ući u tretman kada žele, znači tretman je dostupan, nema čekanja, znači samo je na njima, na njihovoj obitelji da se stvore one preduvjeti da ovisnik uđe u tretman. Znači liječenje postoji, liječenje je dobro, liječenje je efikasno i postoji izlaz. Znači ono što je najvažnije, zbilja postoji nada, postoji izlaz. Evo, ja bih dao
poručio bi svakome kogod želi, kogod ima problema, neka se javi, postoji mogućnost da se čovjek izliječi i da nastavi dalje sa normalnim životom. Svakodnevno se stručnjaci u radu susreću s izazovima u očuvanju mentalnog zdravlja. Metode i tehnike u radu koje vrijede danas možda neće vrijediti sutra. Kako bi bili uspješniji u svom radu, stručnjaci trebaju predviđati nove izazove i sukladno tome unapređivati svoj rad. Sudionici su na stručnome skupu imali priliku čuti detaljnije o novom strateškome pristupu politici prema ovisnostima u Republici Hrvatskoj. Cijeli skup zapravo želi pričati o stigmi ovisnika i kako mu pristupiti na najbezbolniji i najučinkovitiji način. Moj dio je danas u podjeli da pričam o problemima sa patološkim kockanjem i novim ovisnostima, kako se suočavati s tim, kako se nositi, kako im pomoći, kako ih destigmatizirati, kako dati savjet obitelji da se postavi kad u obitelji ima problem, bilo patološkog kockara ili djeteta koje očigledno postaje ovisnik o igricama ili nekim drugim sadržajima na internetu. Osnažiti obitelj da bude što funkcionalnija u toj priči. Kad radite sa čovjekom ili sa mladim čovjekom koji je u problemu sa kockom, onda morate raditi s cijelom njegovom obitelji. To je dosta jedan težak posao, posao na duge staze. Radimo ga najčešće kroz grupe i grupa ovisnika o kocki je ta koja praktički je jedno formativno, korektivno iskustvo za samoga ovisnika. Ovdje idemo, želimo i senzibilizirati javnost za te probleme. Isto tako velikom broju takozvanih paramedicinskih djelatnika iz pomagačkih profesija, s jednu stranu ih senzibilizirati, osnažiti i u konačnici naučiti kako da što lakše priđu ovisniku bez moraliziranja i potaknu ga na liječenje. Kod kockara je stvar da mu se suzi manevarski prostor, da on shvati da više nema ko da vraća dugove osim njega i da se u konačnici mora suočiti sa svojim dugovima i zapravo mora se suočiti sa životom. Jer kockar bježi od života, bježi u sanje, bježi u jedan sustav vrijednosti koji je irealan, gdje on sebe ne vidi, maknut ga iz pozicije vlastitog egoizma i okrenut ga u konačnici da se posveti drugima, da iz pozicije uzimanja dođe u poziciju davanja, a to se zove preodgoj i zato treba vrijeme. Radim i sa kockarima i koji su vjernici i nevjernici, da tako kažemo. Psihoterapijski s vjernikom kad radim, onda imam neke poluge na koje ga mogu lakše dobiti da uđe u tretman. Imam neki smisao, a to je vjerski, ukoliko je istinski vjernik, da mu možemo ponuditi i s te strane nam je lakše. Tako da svakako na neki način može mi ukazati na specifičnost puta kroz koju mu možemo prići. S drugu stranu, vjera bi trebala mu dati jedan bijeg od praznine, ukoliko je istinski vjernik. Nažalost, kockari iz vlastite praznine ulaze u nešto, ulaze u igru, a onda igra im postaje ovisnost. Zanimljivo je da oni koji, sami vjernici, možemo pratiti, da oni koji su imali svoje sadržaje u svojoj vjeri, sigurno će manje naginjati kocki u odnosu na ove druge koji su više tradicionalni, a manje istinski vjernici. Često puta kada govorimo o problemu ovisnosti, onda vidimo jedno ispijeno lice koje je izbodeno. Međutim, u današnje vrijeme nove ovisnosti ne izgledaju tako. Često puta vidimo i ovisnika koji je sa odijelom i kravatom, ali ima problem kockanja ili ima problem uzimanja nekih stimulativnih droga. Ono što je dodatni problem da te nove ovisnosti, vrlo mali postotak onih koji imaju problem ovisnosti, traži neku stručnu pomoć, bilo u nekoj terapijskoj zajednici, bilo unutar zdravstvenog sustava i zapravo kako se situacija mijenja, izazovi na globalnoj razini kako se mijenjaju, tako se mijenja situacija i po pitanju tretmana ovisnosti. Naravno da je oporavak mogući, oporavak kao realan terapijski cilj je nešto što i mi u Klinici za psihijatriju Vrapče zastupamo i zato je izuzetno bitna organizacija ovakvih simpozija kao što organizira zajednica Pape Ivana 23. da se pokaže, znači, to zajedništvo, taj jedan zajednički multidisciplinarni pristup, jer tada imamo najbolje rezultate. Zajednica Papa Ivan 23. 27 godina djeluje na području prevencije i suzbijanja zloporabe droga u Republici Hrvatskoj. Trenutno se u psihosocijalnom tretmanu nalazi 70 korisnika, s kojima radi 14 zaposlenika i 2 psihijatra. Prva je zajednica u Republici Hrvatskoj koja je započela prihvat ovisnika s dualnim poremećajima prije 23 godine.
Jedina terapijska zajednica koja je potpisala ugovor s ministarstvom kao pružatelj usluga maloljetnim eksperimentatorima i prva terapijska zajednica koja je u suradnji sa Zavodom za dualne poremećaje klinike za psihijatriju Vrapče za vrijeme korone uvela kontinuiranu telepsihijatrijsku skrb za sve korisnike. Stručni tim zajednice, osim provedbe psihosocijalnog tretmana i smještaja ovisnika, provodi niz projekata i programa u osnovnim i srednjim školama i zatvorima. Djeluje na području senzibiliziranja javnosti putem organizacije javnih tribina, okruglih stolova i konferencija. U svom radu kontinuirano surađuje s tijelima državne uprave, Zavodom za socijalni rad, Zavodima za mentalno zdravlje, Državnim odvjetništvom, policijom, udrugama i svim relevantnim dionicima na području zloporabe droga. Nadbiskupsko sjemenište u Splitu i nadbiskupijska klasična gimnazija Don Frane Bulić svečano su proslavili blagdan i zaštitnicu Gospod Blagovijesti. Nadbiskupsko sjemenište i nadbiskupijska klasična gimnazija Don Frane Bulić u Splitu svečano su 25. ožujka proslavili svetkovinu Blagovijesti, Dan sjemeništa i Dan škole. Svetu je misu u Velikoj sjemeništnoj kapeli predvodio monsignor Marin Barišić, splitsko-makarski nadbiskup u miru, uz koncelebraciju sa šibenskim biskupom Tomislavom Rogićem i ostalim svećenicima. Prije misnog slavlja riječ pozdrava uputio je ravnatelj gimnazije Don Josip Dukić. U ime svih nas koji živimo i radimo u našem sjemeništu i u našoj gimnaziji, bilo kao odgojitelji, profesori ili ostali djelatnici, bilo kao sjemeništarci, gimnazijalci, koji svi zajedno u ovom blagdanu prepoznajemo i slavimo svoj dan, dan škole i zaštitnicu našeg sjemeništa. Evo, s ovom radošću u srcu pozdravljam i sve vas koji ste danas s nama dionici radosti ovoga slavlja. U svjetlu Božjega dijaloga s Marijom i Marijina odgovora Bogu, nadbiskup Barišić sagledao je život svakoga čovjeka. Navještenje Gospodinovo, navještenje blaženoj djevici Mariji, da će biti majka Sina Božjega, doista je veliki događaj. Događaj za sva vremena, događaj za svakoga od nas. I s razlogom crkva slavi ovu svetkovinu. Slavi je i kad spada u radni dan, a osobito se ona slavi ovdje u našem sjemeništu, u našoj nadbiskupskoj gimnaziji, već od 1700. godine, a zapravo to je godina utemeljenja. I ova ustanova je utemeljena upravo na današnji dan. I ovaj početak, da kratko kažem, od početka je ovdje bio viđen kao nešto novo u tom našem društvu, u našoj crkvi, jer ovdje su se odgajali osobe, ljudi koji će prosvjetljivati naš narod u kulturnoj i duhovnoj dimenziji. Jedan sinodalni hod želi Gospodin s nama. I dobro, Marija kaže, evo me, prihvaća. Na ovom Marijinu primjeru možemo vidjeti sebe. Svaki od nas jest ovdje zamišljen u vremenu i prostoru, ima ime originalnije i s nama Gospodin, sa svim članovima crkve, krštenicima, ima svoj plan. Podijeva neki dijalog. Jesmo li mi toga svjesni, ja ne znamo. Ali taj dijalog se može očitovati kroz dobru knjigu, kroz susrete, prijateljstvo, može to biti, ne znam nija, kroz uspjeh i kroz neuspjeh, može biti kroz radost, može biti kroz žalost. Evo to životno iskustvo. Samo je pitanje da li to mi primjećujemo. I vidite, po Duhu Svetom Marija je začela. Marija je začela Sina Božijega. Duh Sveti će te osjeniti to čedo će biti Sveto Sin Božji. Na kraju misnoga slavlja, koje je pjevanjem animirao školski mješoviti zbor, ravnatelj sjemeništa Don Vedran Torić zahvalio je svim nazočnima i svima koji su pridonijeli ljepoti proslave. U svojoj pjesmi Marija, hrvatski pjesnik Antun Branko Šimić ovako je napisao. Mario, ja u tebi gledam svoju majku i svaku drugu majku.
I ja mislim često na onaj bol u tvom licu što se javi, kad se tvoj porod stade odračat od tebe. I znadem da si na koncu svih muka i svih boli vidjela svoj poziv službenice. Dok vam svima danas čestitam svetkovinu blagovijesti, želim nam upravo ovo Šimićevo, da iz dana u dan, iz trena u tren, otkrivamo svoj poziv službenice. Ne služenja nekom birokratskom aparatu, ne služenja zakonu, već služenja Bogu, služeći bratu čovjeku. Jer ono što smo učinili drugome, učinili smo i Kristu. Zapravo, mi smo ono komu služimo. Ondje gdje služim, ondje je i moje srce. Poslije mise uslijedila je u velikoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa svečana akademija u kojoj su učenice i učenici nadbiskupijske klasične gimnazije na zanimljivi i originalan način predstavili svoje uspjehe te mnogobrojne izvannastavne i izvanškolske aktivnosti u tekućoj školskoj godini. Jedna od tih aktivnosti je dramsko-scenska igra Vrh Sante Leda u izvedbi gimnazijske dramske družine, za koju su mladi gimnazijalci predloženi za državnu razinu smotre literarnog, dramskog i novinarskog stvaralaštva Lidran. Poslije zajedničkog ručka na sjemeničnom vanjskom igralištu pred punim gledalištem održana je nogometna utakmica između momčadi gimnazije i momčadi Splitskih Bogoslova. Utakmica je odigrana u pozitivnom ozračju kojem su pridonijeli vatreni navijači s tribina.